Evo, dobar dan svima. Dakle, nakon što sam na konferenciji za medije ovdje u Hrvatskom saboru prošli tjedan iznio informacije kako su PPD i INA platili penala 104 milijuna, odnosno kako je Petrokemija morala PPD u INI platiti 104 milijuna kuna penala zbog ugovorenog, ali ne preuzetog plina i kako je zapravo tu sporno to da je upravo PPD kao jedan od većinskih vlasnika zajedno sa INOM Petrokemije donio odluku o prestanku proizvodnje, javio se PPD ponovno sa svojim priopćenjima da je to laž, da to nije istina, iako nisu rekli koliko su naplatili od Petrokemije penala. Ja imam pouzdane informacije da su PPD i INA naplatili od Petrokemije 104 milijuna kuna penala. Oni se vade sad na to da su oni zapravo puno toga oprostili, da su ti penali iznosili čak i 65 milijuna eura i da oni to nisu naplatili. Ja postavljam pitanje, to je veći iznos nego što su PPD i INA zajedno dobili od Turaka za kupnju 55% udjela u Petrokemiji. Zar je Pavo Vujnovac tako velikodušan da oprosti 65 milijuna eura i ako je to oprostio, zašto je to napravio? Dakle, PPD je za udio 27% u Petrokemiji dobio od Turaka 27 milijuna eura i sad odjednom Pavo Vujnovac oprašta 65 milijuna eura penala. Je li možda to oprošteno zato da se ne bi istraživalo ko je potpisivao takve ugovore između Petrokemije i PPD-a? Je li oprošteno zato što bi onda Petrokemija bila dovedena u takve probleme da se ne bi mogla prodati Turcima, a Turci ponovno i od PPD-a nabavljaju plin za proizvodnju? Odnosno, najvažnije pitanje u cijeloj ovoj priči, kako je Hrvatska država dopustila da jedna takva strateška tvrtka koja se u zemlji, koja poljoprivredu gleda kao stratešku granu, bavi proizvodnjom umjetnog gnjojiva, dopadne u ruke PPD-a i to samo sa 27% udjela. PPD je upravljao Petrokemijom i sada je zajedno s INOM, gdje država isto ima ovaj suvlasništvo i veliki dio, prepustio tu Petrokemiju Turcima. Ovo je samo jedna od priča koje pokazuju kako je Prvo plinarsko društvo zagospodarilo Hrvatskom, svim ključnim segmentima hrvatskog gospodarstva i kako uporno kroz svoja priopćenja obmanjuje javnost. Sjetite se priče i afere Plin za cent. Tu su tjednima tvrdili da ja lažem, da laže jedna televizija koja je objavila da je Prvo plinarsko društvo preuzelo 60%, preko 60% tih viškova plina iz HEP-a, da bi se na kraju pokazalo točnim što je tvrdila i ta televizija, ja osobno ispred DORH-a kada sam imao konferenciju za medije. Dakle, napadali su priopćenjima, isto tako su sada nakon ove moje presice u Hrvatskom saboru slali priopćenja da ja lažem, da obmanjujem javnost. Ako je to tako, ja s ovog mjesta pozivam Tomislava Pokaza, koji je savjetnik predsjednika vlade Plenkovića, koji sjedi u nadzornom odboru Petrokemije, da izađe pred javnost ili on ili premijer i kažu koliko je penala, odnosno troškova, kako zovu to iz Prvog plinarskog društva, platila Petrokemija Prvom plinarskom društvu i INI. Ovo nije prva afera vezana uz Petrokemiju, PPD i Plenkovićevu vladu. Sjetite se kada je Petrokemija bila maknuta sa zagrebačke burze, da je zapravo Hrvatska država propustila naplatiti negdje oko 300 milijuna kuna jer se nitko iz CERP-a nije pojavio. Dakle, niti gospodin Plećaš koji je na čelu CERP-a, niti bilo tko drugi u ime CERP-a. Dakle, ovdje vidimo konstantno pogodovanje Prvom plinarskom društvu gdje zapravo vladini dužnosnici, vlada Andreja Plenkovića, pogoduju na određeni način ili svojim nečinjenjem ili činjenjem kako bi Prvo plinarsko društvo ostvarilo određen profit i dobit.
Ponovno ponavljam, Most će nastaviti inzistirati na rasvjetljavanju uloge Pave Vujnovca i Prvog plinarskog društva u gospodarskom životu Republike Hrvatske u činjenici da su premrežili većinu ministarstava, regulatornih agencija, da kontroliraju nažalost i SOA-u. Svi znate da je nekadašnji drugi čovjek SOA-e, sada jedan od ključnih ljudi Pave Vujnovca, to je Josip Jučević, da Davor Franić, sadašnji drugi čovjek SOA-e, ima stan u vili gdje živi cijela ova klika povezana s PPD-om, čak je tu i ključni čovjek Domovinskog pokreta, Mario Radić, jedan od suvlasnika Peveca, svi imaju stan na istoj lokaciji u jednoj vili u Zagrebu. Dakle, postavlja se pitanje kakve su to poslovne veze, što Davor Franić duguje Prvom plinarskom društvu i kakve sve informacije preko Hrvatske SOA-e ima Prvo plinarsko društvo i grupacija povezana s Prvim plinarskim društvom. Ovdje je ugrožena i nacionalna sigurnost i ja neću pozivati institucije da rade svoj posao. Ja mogu samo poručiti hrvatskim građanima, kada se promijeni vlast, oslobodit ćemo institucije i učiniti sve da u ovoj zemlji poduzetnici mogu poslovati, dakle, na jedan normalan način. Nismo protiv zdravog poduzetništva, ali smo protiv tajkuna koji su zarobili državu.